Još kratko, Zakon o izbornim jedinicama, vi ste već ranije upozoravali da imamo 500.000 listića ljudi koji ne postoje. Hoće li novi zakon prođe ponovno biti suprotan onome što Ustavni sud preporuča, što Ustavni sud traži? Apsolutno hoće. I za potvrdu da to ne govorimo samo mi, naša stranka ili druge opozicijske stranke, to govore apsolutno svi ustavnopravni stručnjaci, politolozi koji se bave izbornim sustavom, to na kraju krajeva govori stručnjak POKOS na temelju čijeg je prijedloga navodno nastao ovaj prijedlog krojenja izbornih jedinica. Dakle, i on je u e-savjetovanju jasno tamo naznačio da ponovno glas ne vrijedi jednako jer su i da su razlike između popisa birača i broja stanovnika u pojedinim izbornim jedinicama ogromne. Znači, kako to izgleda na dan izbora? To izgleda tako da imamo pola milijuna listića u stotinama i stotinama kutija koje zapravo birače nemaju. Jer se ti ljudi ne nalaze u Republici Hrvatskoj, neće doći na glasanje, a možda i hoće, pomoću trikova. Nije prvi puta da bi mrtvi glasali u Republici Hrvatskoj, ili oni koji više nema iz bilo kojeg drugog razloga. I ono što je Ustavni sud rekao, što je ključ, je vraćanje povjerenja. Dakle, građani moraju vjerovati u to da su izbori pošteni i fair, da bi izlazili uopće na izbore, da bi demokracija uopće imala smisla. Oni su napravili sve suprotno. Ustavni sud kaže granice izbornih jedinica moraju pratiti u najvećoj mogućoj mjeri administrativne granice županija. Šta oni naprave? Oni naprave to da sada više niti jedna izborna jedinica ne postoji, a da ne cijepa minimalno jednu županiju. Niti jedna. Do sad su bile tri izborne jedinice koje nisu cijepale, sad više nema ni jedna. Ustavni sud kaže delimitacijski postupak, dakle određivanje granica, treba raditi neovisna komisija, neovisno tijelo. Šta nam HDZ da? Šeksa, Reslera, Malenicu i župana Osječko-baranjske županije da sjednu i crtaju izborne jedinice. To je neovisna komisija. Ustavni sud kaže da popis birača ne može biti osnova ovakav kakav je, jer je nepročišćen i jer se ne poklapa sa stvarnim brojem građana. Jer imamo pola milijuna ljudi više u popisu birača nego što imamo odraslih stanovnika. Šta HDZ napravi? Ništa. Naravno, ide na izbore sa pola milijuna birača više nego što ima punoljetnih građana Republike Hrvatske. I pri tome svemu, od svih zakona koje ovdje donosimo, neki su zbilja manje bitni, neki bitniji, ovo je jedan od temeljnih, to je organski zakon. To je jedan od, ne znam koliko, mogli bi na prste jedne ruke nabrojati zakona koji nije imao stručnu radnu skupinu. Nije imao stručnu radnu skupinu. Temeljni zakon, organski zakon kojim se implementiraju temeljna ustavna prava. I još dodatno, HDZ je odbijao bilo kakav razgovor sa opozicijom, bilo kakav razgovor sa stručnjacima, bilo kakav razgovor sa bilo kime koji je želio doprinijeti tome da zakon o izbornim jedinicama koje dobijemo bude takav da osigura fer i poštene izbore. To nam sve govori. Ovo mora pasti na Ustavnom sudu. Ustavni sud jednostavno ne može reći da je ovo ono što su oni napisali u odluci. Jučer je bio jedan argument koji često HDZ ponavlja, da ovo što su oni sada napravili je neki minimum, pa će nekad u budućnosti se napraviti nešto drugo. Ono što je Ustavni sud u svojoj odluci napisao, je napisao kao minimum uvjeta da sljedeći izbori budu fair, pošteni i da glas vrijedi jednako. To je minimum. Ono što piše u odluci Ustavnog suda. Ovo je minus 800 u odnosu na